U Mađarskom felču tu nogometašice Osijeka odigrale su pripremnu utakmicu s Puškaš Akademijom. Osjećanke su slavile 3 a golove su postigle Kristina Nevrkla, Barbara Živković i Izabela Lojna. Dobra je to bila prilika za isprobavanje forme u oči početka nove sezone, ali i Lige Prvakinja. Iako sam zadovoljan igrom i utakmicom u Mađarskoj, ovo je bila naša zadnja pripremna utakmica pred Ligu Prvakinja i sada sa sigurnošću mogu reći da smo spremni, poručio je trener Igor Budiša. Sljedeća utakmica koju će igrati nogometašice ženskog nogometnog kluba Osijek odigrat će se 18. kolovoza protiv FK Breznica iz Crne Gore na stadionu Gradski vrto 21 sat. Treba spomenuti kako su limačice ženskog nogometnog kluba Osijek sudjelovale za vikend na memorialnom turniru za poginule branitelje u Mecama te su osvojile treće mjesto.